Sljedeće ćemo pogledati snimku predavanja akademkinje Vide Demarin, koja je specijalistica neuropsihijatrije te redoviti član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti te Akademije medicinskih znanosti Hrvatske. Ona je znanstveni savjetnik i redoviti profesor neurologije. Poštovane dame i gospodo, poštovani sudionici. U trajnom zvanju Sveučilišta u Zagrebu, a predavanje koje ćemo poslušati zove se Neuroznanost i joga. Poštovane dame i gospodo, poštovani sudionici ovoga interesantnog skupa, drago mi je da mogu s vama podijeliti neke od najnovijih znanja vezanih na jogu i neuroznanost i željela bih zahvaliti mom dragom prijatelju, gospodinu Jadranku Miklecu, na pozivu, također i drugim organizatorima ovog skupa i nadam se da ćemo zajedno proći kroz ova najnovija istraživanja. Evo, znači, krećemo dalje u tom smjeru. Moje prijateljice vježbaju jogu, pa da vidite da smo mi praktikanti, a ne samo istraživači i neuroznanstvenici. I evo, ono što bih željela s vama sad podijeliti, najnovije spoznaje. Joga je, naravno, to svi znamo, značajna, zapravo kompleksna disciplina koja se sastoji od meditacije, od disanja, od asana, znači sve to zajedno posljednjih godina postiže veliki značaj i interes. Posebno njen učinak na kogniciju i na mozak je u žiži istraživanja, posebno neuroznanosti. I sad kad pogledamo kako su, znači, količina znanstvenih radova vezanih na jogu i njen utjecaj na mozak, vidimo u početku je to bilo prilično zapravo malo i usko, međutim evo 2008. nadalje jedan zapravo sjajan uspon i jako puno istraživanja koje nam pokazuju kako joga utječe na zdravlje mozga, koji su to kompleksni mehanizmi i šta možemo iz toga svega zaključiti i primijeniti u vlastitom životu. I evo, to su najvažnija mjesta u mozgu, ona područja koja su najviše zapravo angažirana. To je jedan teoretski framework koji nam pokazuje, znači ne možemo sad kroz te detalje prolaziti, ali to su onda amigdala, hipokampus, talamus, korteks, naravno čak i cerebellum, znači niz različitih centara od kojih svaki ima svoju ulogu i aktivira se kod vježbača joge, kod motorne aktivnosti, kod pojačanog disanja i kod, naravno, meditacije. I evo, znači, mozak za vrijeme meditacije, frontalni režim, to je veliki crveno označen, to je jedan od najvažnijih dijelova našeg mozga koji je odgovoran za zapravo rezoniranje, za planiranje, za emocije, za spoznaju nas samih kao self-awareness. Za vrijeme meditacije on kao da je offline, praktički nije aktivan. Parietalni režim, ovo je žuto označeno, to je također značajan dio mozga koji je odgovoran za nekako procesiranje senzornih, osjetnih informacija, orijentaciju nas u prostoru. Za vrijeme meditacije također je on zapravo jako slow down. Zatim imamo talamus, to je jedan veliki dio mozga, bazalni ganglij, jedan od velikih bazalnih ganglija koji je na neki način vrata kroz koje ulazi niz poticaja i niz informacija u naš mozak. On je za vrijeme meditacije isto tako, skoro bi se reklo, isključen i količina tih informacija bitno smanjena, a također je ista stvar i sa retikularnom formacijom. Ako gledamo električnu moždanu aktivnost, beta valovi koji su aktivni, naravno prisutni kad je mozak aktivan, kad pamtimo, zapamćujemo, učimo, međutim vidimo, to je prije meditacije, nakon meditacije, dakle u duboko jednoj zapravo jednom procesu relaksacije vidimo da nakon meditacije zapravo beta valova u suštini ima jako malo. I gledamo metabolizam mozga, znači isto tako
utilizacija glukoze, disanja i sve ostalo, prije meditacije aktivni mozak sa jako puno tih aktivnosti, a nakon toga puno mirniji, relaksirani mozak bez ovih aktiviranih područja. I evo jedan sumarni prikaz, znači povećava se količina sive tvari. Siva tvar su zapravo nastavci neurona, neuroni, živčane stanice, dakle to je dio živčanog tkiva i količina sive tvari se poveća, zatim se poboljšava plastičnog mozga, o čem ćemo još puno kasnije slušati. Spavanje je također puno urednije i bolje, bez ikakvih pomagala i mnogo različitih još korisnih drugih stvari. I sad vidimo da na kraju gledano joga, zaista meditacija u tijeku joge povećava količinu te sive tvari. Ponovno vidimo ovdje na jednoj slici magnetske rezonance. Znači, to je velika korisnost za tkivo mozga jer se ono produbljuje i povećava njegova gustoća. I još jedan zgodan prikaz, isto na magnetskoj rezonanci, znači desni orbitofrontalni režanj je povećan za vrijeme meditacije i to se vidi jasno na ovoj slici magnetske rezonance. Kad pogledamo ovo istraživanje, razliku između strukture mozga i funkcije kod vježbača joge i kod kontrolne grupe, onda vidimo znači da je, s obzirom da ta područja mozga koja su potrebna za pamćenje i zapamćivanje, to su u stvari neurobiološki korelati, to je hipokampus, znači to je jedan dio mozga koji je odgovoran za pamćenje, zapamćivanje i za raspoloženje, također i prefrontalni korteks i u suštini vidimo, s obzirom da joga utječe na njih i povećava njihov znači, denzitet i količinu tkiva i njihovu utilizaciju, a to su u stvari područja gdje počinju i prve naznake onih promjena vezanih na dob, age-related i neurodegenerativnih promjena, onda vidimo da bismo mi u suštini vježbanjem joge može čak te procese, dakle ovog slow decline-a mogli u suštini malo usporiti ili možda usporiti svakako i odgoditi. I evo, ovo su istraživanja pokazala u toj velikoj studiji. Vidimo, znači, ovo su hipokampus, ovo je gore talamus, vidimo caudatus, znači tamnije su rezultati kod kontrolne grupe, svjetlije kod aktivnih joga praktikanata, ovo je hipokampus, talamus i nucleus caudatus. I vidimo da je volumen tkiva moždanoga u grupi kontrolno daleko manje izražen nego u grupi vježbača za sve te tri are zapravo, jer vidimo da je de facto joga pomogla da se koncentracija sive tvari i volumen mozga normaliziranoga apsolutno pojača i bude snažniji nakon vježbanja joge. Tako da potrebni su još daljnja velika istraživanja, ali de facto imamo jako puno podataka već iz ovih prvih usporedbi različitih studija. I još jedna ista grupa autora je radila prošle 2-3 godine objavljeno jedan sistematski review o sadašnjoj literaturi i ovo su sve rezultati istraživanja magnetskom rezonancom. Dakle, gray matter volume, rekli smo, taj siva tvar se pojača, znači kortikalna zadebljanje, debljina kore mozga je povećana, opet ovdje denzitet sive tvari, veći je volumen sive tvari kod ljudi koji vježbaju jogu, a ovisi dosta i o duljini joga vježbanja koliko godina tijekom, a i frekvenciji, jer se pokazuje da što je frekvencija češća, da je zapravo i učinak bolji. Znači, ne možemo ulaziti u detalje, ali vidite da se to sve može vidjeti pomoću magnetske rezonance. Sljedeće što možemo vidjeti je važno jako, su neurotransmiteri. Znači, neurotransmiteri su ti koji kemijski nose poruku iz određenih dijelova mozga na dijelove u organizmu koji su nam potrebni.
taj jedan balans u izlučivanju neurotransmitera je važan, znači, za fiziološko funkcioniranje, a vidimo ovdje, to je serotonin, noradrenalin, dopamin sa ovim svojim pleasure drive-om, djeluje se i na kogniciju, na mood, a imamo, znači, jedan meditation control zone koji je ovdje apsolutno prisutan i vidimo da nam meditacija tu bitno pomaže da ta zapravo jedna homeostaza izlučivanja ovih naših hormona i neurotransmitera bude onakva kakva je nama potrebna. Zatim, ono što je dalje važno, da mozak naš nije ono jako statičan, on je zapravo plastičan organ i to se još vidjelo davnim istraživanjima Santiago Ramonica Hala, koji je španjolski neuroznanstvenik koji je otkrio jako veliku i važnu činjenicu, to je takozvani mehanizam neuroplastičnosti, da različiti stimulusi mogu onda uzrokovati da se stvaraju nove veze među određenim dijelovima mozga i da se stvaraju novi neuroni, to je onda neurogeneza, a također i sinaptogeneza, znači veze između različitih dijelova mozga, to su sve de facto sastojci i činitelji takozvane neuroplastičnosti. Znači, još Santiago Ramonica Hall početkom 20. stoljeća, 1906. je objavio jednu svoju važnu knjigu, ali još 895. je William James, američki psiholog, spominjao taj mehanizam neuroplastičnosti. Evo, tu su neuroni, dakle, to je koje čine živčano tkivo i koje nam prenose sve te informacije. Dalje imamo važan podatak, istraživanja su pokazala da, znači, korelacija između tih različitih neurotransmitera, njihovog izlučivanja, njihove homeostaze može zapravo poslužiti za tretman anksioznosti. Jako je bitno da mi zapravo možemo upotrijebiti jogu kao na neki način preventivnu medicinu, znači ne treba čekati da se ljudi razbole i da imaju neki problem, nego je jako značajno da oni de facto mogu jogom i meditacijom spriječiti određene bolesti koje možda bi slijedile. Evo veliko istraživanje što nas neuroimaging metode uče o neurobiologiji joge. To je jedan review koji je objavljen prije 2 godine. 34 internacionalne studije su tu prikazane koje su upotrebljavale magnetsku rezonancu ili ove positrone emission tomography ili single photon emission tomography i vidjelo se da gledali su i morfologiju i, znači, funkciju i vidjelo se kako se može praktično procijeniti šta se događa za vrijeme vježbanja joge u našem mozgu i konzistentno jedan podatak je bio iz svih tih studija da se, znači, povećava količina te sive tvari, volumena sive tvari u inzuli i u hipokampusu, znači tu je hipokampus i inzula, također da se pojača aktivacija prefrontalnih kortikalnih regija i one default mode network je jasno isto tako u funkcionalnoj konektivnosti. Evo tu su ta različiti primjeri, znači magnetske rezonance, sad ne možemo u detalje ići, ali vidite da je to apsolutno moguće sve prikazati i vidjeti. Jedna sljedeća značajna osoba je Sara Lazar, ona je istraživačica, znači profesorica na Harvardu, ona je radila jako puno sa neuroplastičnošću, posebno u amigdalama, znači to je dio mozga koji je odgovoran za onaj stres reakciju, znači odgovor flight or fight response, znači bori se ili bježi, to je nešto što je u podlozi ove naše psihoneuroendokrino imunologije, dakle nove znanstvene discipline koja je sada postala zapravo relativno prisutnija, međutim još uvijek klinički nedovoljno prisutna i ona istražuje kronični stres koji je zapravo prediktor budućih bolesti u našem organizmu, a joga i zapravo meditacija mogu jako puno pomoći da se ne dogode te daljnje situacije koje se mogu dogoditi. I ovdje je njeno istraživanje vezano na malo odgađanje i usporavanje starenja, također je pokazala da mi možemo biti dugo sa empatijom, znači compassionate, resilient, i da taj stres možemo držati pod kontrolom i na neki način prevenirati starenje, odnosno usporiti
normalno starenje. Evo, to je to njeno veliko istraživanje, Prevent or Slow Normal Aging. I ovo je zgodno istraživanje doktorice Lazar u grupi budističkih svećenika, njih 20 koje je pratila kroz 9 godina, komparirala je njihove parametre sa kontrolnom grupom istih demografskih karakteristika i vidjela je da je kod meditanata koji su vježbali jogu i meditirali sa mindfulness meditation, ona je bila je znači povećana ta debljina korteksa, znači kore mozga i to u ovom gornjem frontalnom mrežju i u inzuli, za razliku od onog age-related thinning, znači stanjivanje kore koje je bilo prisutno kod drugih, kod zapravo sudionika u kontrolnoj skupini koji nisu meditirali i nisu vježbali jogu. I ovo je istraživanje Frelingera, koje sam već bila spomenula. On je radio istraživanje kod vježbača Hatha joge i vidio je da je zapravo vrlo jasno pokazao neuroplastične promjene u egzekutivnom dijelu mozga i to je zapravo omogućilo mu također daljnju primjenu kod određenog broja ispitanika. I kad smo kod neuroplastičnosti, ponovno da spomenem, znači Santiago Ramón y Cajal, španjolski neuroznanstvenik, Nobelovac, on je o tom govorio još 1904. Znači knjiga Textura del sistema nervioso, gdje je on to sve opisao i govorio je znači o mentalnoj aktivnosti, o kreaciji tih neuralnih struktura, o repeticiji aktivnosti, o stimulusima koji znači dovode do neuroplastičnih aktivacije, neuroplastičnosti i promjena u mozgu, a ovo moram naglasiti, želim naglasiti, ovo su sve njegovi crteži. Znači on nije bio samo neuroznanstvenik, nego je bio de facto, on je bio umjetnik i sam je crtao sve ono što je vidio pod mikroskopom i evo to su crteži te komunikacije između neurona i nazvao je to, znači, Cajalove leptirići duše, znači butterflies of the soul. Znači, interesantna osoba koja nam je ostavio niz važnih znanstvenih i umjetničkih spoznaja kao svoju popudbinu. Spominjala sam, znači, već više puta da je joga jako bitna za aktivaciju tog mehanizma neuroplastičnosti. Znači ponovno vidimo ovdje kako to sve skupa izgleda. I evo jedne studije koja je objavljena prije nekoliko godina u Indian Journal of Psychiatry, jedna manja studija na 7 ispitanika koji su praćeni 6 mjeseci. Vidjelo se da se povećava volumen hipokampusa i kod starijih ispitanika i sa lijeve i sa desne strane. Znači, bez obzira na dob, vježbači su imali puno bolji zapravo rezultat nego osobe koje ne vježbaju jogu. Ovo je sljedeća studija koja je pokazala također da je vježbanje joge vrlo korisno za smanjenje ovih problema vezanih na starenje, da se može stariti, znači, gracefully, da se na neki način se taj početak starenja može odgoditi, da se životni stil može promovirati u smislu mentalnog, fizičkog i svakog, znači, zdravlja, a biti u tome da mi moramo nekako informirati naše pacijente i reći im da je joga ta koja može pomoći da se što duže održi takav mladenački način života i znači izgleda da je to onda, znači, sve to starenje ili vrsta života je de facto naš izbor. Izabrat ćemo da li ćemo vježbati nešto, takvu jednu aktivnost, kompleksnu, prekrasnu kao što je joga, ili ćemo prepustiti da nas zapravo ovaj stres svakodnevnice uništava naše zdravlje i dovede možda i do preranog starenja. I evo, spominjem uvijek ovu osovinu, znači hipotalamus, hipofiza, kora nadbrežne žlijezde, izlučivanjem, to je kod stresa se izlučuje, kad se taj fight or flight response počne aktivirati, onda se iz kore nadbrežne žlijezde se izlučuje u akutnoj situaciji adrenalin, a u kroničnoj se izlučuje kortizol i taj kortizol onda pravi stvarno neprilike zato što onda djeluje na imunološki sustav i povećava količinu proinflamatornih citokina i zapravo se kronična upala razvija, ona low grade inflammation, dolazi do poremećaja kad se
ta kronična situacija ponavlja. Kronični stres izaziva dakle too low grade inflammation i dolazi do poremećaja onda u različitim dijelovima organizma i u neurodegenerativnim i kardiovaskularnim i gastrointestinalnim i reumatskim, znači niz situacija, a to je sve jako povezano sa tom psihoneuroendokrinoimunologijom koju sam već spominjala i mislim treba imati na umu da mi zapravo sveobuhvatno trebamo gledati čovjeka, a ne samo liječiti simptome, nego ući u uzrok njegovog problema. Evo tu bih vas željela upoznati da smo doktorica Sanja Toljan i ja uredile jednu knjigu Klinička psihoneuroendokrinoimunologija koja je izašla prije nekoliko mjeseci. Sudjelovalo je u pisanju nje 32 stručnjaka, naše kolega koji su svaki iz svog područja dali svoje doprinose i to je zapravo klinička translacija. Nastojimo da prikažemo mogućnosti, znači traženja tog uzroka u sveobuhvatnom pristupu osobi koja ima različite simptome, jer taj stres koji nas melje je često u podlozi svega zbivanja, a mi ako tako pristupimo sveobuhvatno možemo doći do onda pravog rezultata, do savjeta na koji način da se promijeni nešto u životu i na koji način da se spriječi daljnje napredovanje bolesti, odnosno da se dođe do pravog oporavka. I evo, onda još imamo na ovom slajdu napisano koji su benefiti meditacije, znači da se snižava krvni tlak, da se poboljšava imunološki sustav, da se onda osjećaj sreće javlja, više kortikalne funkcije se aktiviraju, imamo i psihološke jako zgodne, znači benefite, povećava se kreativnost, smanjuje se anksioznost, smanjuje se depresija, smanjuje se osjećaj iritabilnosti i promjena raspoloženja, poboljšava se mogućnost učenja i pamćenja, povećava se osjećaj vitalnosti i neke, znači, pomlađivanja i uopće jedan generalni osjećaj sreće se može ovdje prikazati. Evo, stresa koji djeluje i na tijelo i na i na naše ponašanje, emocije sa silnim poremećajima, zato ga stalno istražujemo i nastojimo ga maknuti iz našeg života, odnosno nositi se s njime na najbolji mogući način. Ovo je jedno istraživanje provedeno na University of Wisconsin, vezano na jogu i meditaciju i baš i vezano na rješavanje problema stresa i negativne energije od stresa i Richard Davidson je puno jako radio, pa je vidio da je, znači, lijevi prefrontalni korteks je bio jače izražen kod tih osoba koje su vježbale jogu i nekako je osjećaj sreće, opuštenosti bio i rezilijensa bio prisutan i joga je pomogla da se taj stres drži pod kontrolom i bez velikih reperkusija na kompletno zdravlje. I još imamo i fiziološke benefite, to znamo, meditacija je zapravo možda najbolji antidot za borbu protiv stresa, meditacija umiruje, dovodi do relaksacije, pojačava se imunološki sustav i bolesti onda daleko od nas. Evo još možda par riječi o neuroprotektivni učinci joge, i to kod starijih ispitanika. Oni su, naravno, ovise i o frekvenciji vježbanja joge, pa evo imamo taj Wilmerov jako zgodno istraživanje koje to pokazuje i tu su neuroprotektivni, taj učinak joge, je ovisan znači aktivira se plastičnost mozga, a što se redovitije vježba, to je onda učinak i bolji. Evo tu još imamo onda još jednu studiju koja je pokazala isto tako da se aktiviranjem ovih određenih dijelova mozga može de facto spriječiti nastanak bilo kakvih promjena. To su uglavnom oni dijelovi mozga koji su najviše atakirani kod starenja, znači hipokampus, prekuneus, onda temporoparietalni junction, stražnji cingulate cortex, znači, a to sve možemo držati pod kontrolom vježbanjem joge. Evo vidimo ovdje kako se to može odlično prikazati pomoću neuroimaging metoda. Znači, dalje imamo još jednu studiju koja je pokazala promjene neuralne konektivnosti i memorije
kod ovih joga intervencija kod starijih ispitanika, pa to su bila grupa ljudi preko 55. godine života koji su bili dijagnosticirani sa onim minimal cognitive impairment. Jedan dio grupe je vježbao jogu, a drugi dio je bio u grupi takozvani zlatni standard, znači memory enhancement treninga, dakle one sve moguće vježbanje, moždane aktivnosti, pa onda i određena prehrana, exercise i ostalo. Znači vidjelo se da je u obje te grupe kroz 12 tjedana su praćeni, u obje grupe je došlo zapravo do stabilizacije stanja i joga je bila jednako učinkovita kao i taj zlatni standard, znači pojačivača tog treninga pamćenja i zapamćivanja. Evo tu imamo i istraživanja šta se događa u pojedinim dijelovima mozga, na magnetskoj rezonanci se vidi i pravci korelacije na koji način to izgleda. I evo na kraju željela bih naravno istaknuti, to je moto naše World Federation of Neurology, znači unatrag 10 godina. Nema zdravlja bez zdravlja mozga, ja se apsolutno slažem s njima, ja sam neurolog i neuropsihijatar i sigurno da je to tako, mozak je organ koji nam je odgovoran praktički za sve zbivanje u cijelom organizmu i evo vraćam se ponovno, potičem da razmišljate o rečenici Santiaga Ramon y Cajala iz te njegove knjige Textura del Sistema Nervioso iz 1904. Znači on je tada snažno naglasio mogućnosti svakog od nas, rekao je da svaki čovjek može, ukoliko on to želi, biti skulptor svog vlastitog mozga. Aktivirajući neuroplastičnost na različitim poticajima, gdje smo mi sada samo spomenuli jogu i meditaciju, ali postoji niz različitih drugih poticaja i osjetnih i motornih, znači i glazba i vizualni na umjetnost, masu toga, mogu biti i motorne naravno poticaje za zapravo na neki način stvaranje pravog zdravog mozga. Znači ako upotrebljavamo sve to, možemo dugo živjeti bez ikakvih problema vezano i sa mozgom koji super funkcionira. I evo, onda ovdje imamo na kraju, onaj ko nam se želi možda priključiti sa još malo detaljnijih znanja, imamo već 61. po redu Međunarodni kongres Mind and Brain koji se odvija svake godine zadnji vikend u svibnju u Puli. Ove godine će biti u virtualnom obliku, opet kao i prošle godine, ali ima jako puno interesantnih tema vezanih baš na i na mozak i interdisciplinaran je, znači neurolozi, psihijatri, psiholozi, fizijatri, različite druge struke, može se puno naučiti, naravno da ste svi dobro došli i 2 tjedna nakon toga je 32. ljetna škola, međunarodna, u okviru programa Interuniverzitetskog centra u Dubrovniku, također će biti online ove godine i tamo se, znači, tema glavna je Healthy Lifestyle and Prevention of Stroke and Other Brain Impairments, znači također se svi dobrodošli. Zahvaljujem vam na pažnji i možda se vidimo na jednoj od tih aktivnosti. Hvala vam lijepa. Sljedeća na redu nam je osoba koja je okupila sve divne predavače danas, jogačar Jadranko Miklec, joga i ajurveda terapeut, stručnjak za ljekovito bilje, učitelj transcendentalne meditacije i Maharishijeve vedske znanosti. Jadranko je aktivan u brojnim institucijama te ima ulogu predsjednika Instituta za jogu i ajurvedu Sunce, do predsjednika Europske joga federacije, a ujedno predstavnik Indijskog ministarstva Ayush za Hrvatsku. Jadranko je međunarodni glavni savjetnik Svjetske akademije za ajurvedu u Indiji, a predavanje koje ćemo čuti danas govorit će o joga terapiji. Prije svega, još jednom bi se želio zahvaliti, iako nisu prisutni sad tu, ali naša 2 draga akademika, stvarno svjetski stručnjaci u svojim područjima, Mislav Ježić, kao indolog, stvarno, i on je velika blagodat za Hrvatsku što se tiče joge, jer nam može dati stvarno ono izvorno tumačenje drevnih tekstova joge i njihovo pravilno razumijevanje. A Vida Demarin je vodeći svjetski isto neurolog iz tog područja i vidimo, ovo su jako dragocjene prikazi znanstvenih istraživanja
dobrobiti vježbanja joge. Dakle, imamo podršku i sa strane znanosti o dobrobiti joge i sa strane isto drugog aspekta znanosti o vjerodostojnosti tih praksi. A sad u ovom danjem dijelu konferencije ćemo više nekako se usmjeriti na same prakse joge, različitih stilova joge, različitih pristupa joge. Evo, ja ću govoriti malo o djelovanju joge i na koji način joga može doprinijeti rehabilitaciji sportaša, budući da smo na fakultetu kineziologije i da su nam oni ovo omogućili, pa bi taj dio joga terapije onda usmjerio malo u to područje. Ali se to odnosi na sve zapravo. Dakle, sam život je karakteriziran kretanjem. Ako znamo da je nešto živo, pratimo da li postoji neka vrsta kretanja. Dakle, da li je to disanje, da li je to kucanje srca ili bilo što. Mrtvo tijelo je ono gdje nema nikakvog kretanja više na fizičkoj razini. To znači u jogi se taj princip kretanja naziva vaju. Vaju znači vjetar. Znači, to je na sanskritu jedan naziv. I kretanje je u našem tijelu omogućeno kroz neuromišićnu aktivnost. Ono što ste čuli od profesorice Vide Demarin, neurotransmiteri, njihova aktivnost. Neurotransmiteri, aktivatori, inhibitori koji inerviraju mišiće i daju naredbu mišićima da li da idu u kontrakciju ili ostaju opušteni. Na toj osnovi, ta dualnost, 2-2, na toj osnovi se događa život. Život je moguć jedino u dualnosti ili pokret. Ako bi mišići i biceps i triceps dobili istovremeno neurotransmiter, inhibitor ili aktivator, pokret je nemoguć. Nije moguć. Znači uvijek mora biti ta suprotnost ili yin-yang, evo imamo stručnjaka za yin yoga. Dakle, da bi se kretanje događalo. I u jogi se govori o jednom problemu, angameđa jatva. To znači poremećaj kretanja udova. I taj poremećaj u vidu tremora, u vidu raznih neuroloških ispada ili i tako dalje, nastaje zbog poremećaja u aktivaciji tih neurotransmitera. Tako da joga radi na uspostavljanju harmonije između suprotnosti. Da to dvandva anabhigataha, svrha prakse asane, joge na toj razini je stvoriti jednu savršenu neurološku djelotvornost u odnosu na naš sustav za kretanje. Dakle, da mišići isto tako da budu u toničnom stanju, da nisu u ekstremima ili kronično hipertonično stanje ili kronično hipotonično stanje, nego da ih se dovede u tonično stanje, ono što je balans ili ravnoteža. Dakle, tu ćemo razmotriti zapravo koja je uloga fitnessa i ono što se zapravo uči i na fakultetu ovako i tako dalje. Mi tu definiciju malo proširimo, da nije samo ovladati sa sposobnošću kretanja ljudskog tijela našim tijelom, nego da i popravi kvalitetu života, zdravlje, sreću i do samoostvarenja. Dakle, tu onda joga može nadopuniti taj aspekt fitnessa, da pruži fitness na svim razinama. Dakle, fitness na razini duše, na razini duha i na razini tijela. Kao što sam rekao, kretanje se odvija u nekom prostoru, život. Mora imati svoj životni prostor. Tako da možemo razmatrati cjelokupni prostor u kojem se nalazimo, vanjski prostor, bahja akaša, to je prostor od naše kože prema van, što nas okružuje sve oko nas, i antarakaša, to je prostor sa unutarnje strane kože. To je unutarnji prostor našeg tijela. Tako da u jogi razmatramo mogućnost kretanja u vanjskom prostoru i kakva je vrsta kretanja u unutarnjem prostoru. Dakle, rekli smo kretanje vaju. Pa zbog toga u vanjskom prostoru mi možemo vršiti razne vrste kretanja. Možemo trčati, plivati, to je funkcija lokomotornog sustava. I joga naziva to vjana vaju, aspekt
vrsta kretanja. Vjana u raznim smjerovima, kretanje našeg tijela. Zatim možemo se kretati suprotno sili gravitacije, skočiti u vis. Dakle, postoji određeni mišić ili neuromišićna aktivnost koja omogućava antigravitacijsko kretanje. To je u danavaju. Ili odgovorna za izražavanje, širenje i tako dalje. I aktivnost koja je balansiranje. Dakle, možemo održavati ravnotežu u vanjskom kretanju. To je samana vaju. Tako da imamo te tri vrste vajua koje su linearne po svojoj naravi, vrste kretanja, i na neki način ono što se uči od osnovne škole, tjelesni odgoj pa na ovakvom fakultetu je usavršavanje u tim vrstama kretanja. Kako trčati brže, kako više skočiti, kako održavati bolje ravnotežu, izvoditi svakakve kretnje u vanjskom prostoru. I u tome se razvija vještina i te vrste kretanja imaju svoj cilj, postići nešto u vanjskom polju života. Međutim, unutar našeg tijela imamo drugu vrstu kretanja. I to su samo dvije vrste kretanja. Jedno je širenje, neuromišićna aktivnost širenja, druga je neuromišićna aktivnost skupljanja. Jer naše tijelo, svi unutarnji organi žive na toj vrsti kretanja i to je nelinearno kretanje. Dakle, širenje i skupljanje, pulsiranje. Srce pulsira, pluća, jetra, bubrezi, crijeva, dakle, sve ima tu funkciju. Da bi nešto mogli primiti u sebi, mora biti aktivnost širenja. Da bi zrak usisali, hranu unijeli, vodu, bilo što. Zatim sve što u sebe unesemo, onda u području od srca do pupka se procesuira, metabolizira, izvlače hranjivi sastojci, samana vaju, tu je opet njena funkcija u unutarnjem prostoru. I naravno ono što nije korisno za organizam, da se izbaci van, apana vaju. A da bi se nešto izbacilo, mora doći do aktivnosti skupljanja. Dakle, ta unutarnja aktivnost, neuromišićna aktivnost širenja skupljanja je upravljana autonomnim živčanim sustavom. Dakle, ove tri aktivnosti mi možemo voljno upravljati. Koristiti korteks i to područje, znači za vojno i frontalni korteks, dakle taj ahamkara, budi manas, gdje je smještena funkcija, dakle ja želim učiniti ovo ili ono, vojno činim neku akciju, međutim ovo je nevoljno, to je visceralni dio mozga, više aktivan za tu funkciju. Dakle, autonomni živčani sustav upravlja sa životom sa unutarnje strane kože i na toj inteligenciji tog sustava ovisi naš život. Ne o našom vojnom, nego upravo u toj ogromnoj inteligenciji koja je prisutna u unutarnjoj strukturi. I kako se ona izražava u svojoj funkciji širenja, skupljanja, da je uravnotežena. To je funkcija pranavaju i apanavaju. Pranavaju je neuromišićna aktivnost širenja, ta aktivnost, a apanavaju skupljanja. Od te dvije vrste aktivnosti vajua nas nitko nije podučavao u normalnom sustavu. Dakle, i to je ono što yoga najviše podučava. I zapravo da možemo u našem životu uspostaviti ravnotežu, harmoniju u funkciji svih pet vajua, onda smo zdravi. Ako mi normaliziramo funkciju prana, apana vajua, uspostavimo ravnotežu, uklonimo blokade toj funkciji, onda svi unutarnji organi zdravo funkcioniraju i osiguravaju potpuno zdravlje našeg organizma. Dakle, to je taj holističan pristup sa svih pet vajua. Dakle, fitness u odnosu na vanjski prostor je povezivanje sa vanjskim poljem života. Dok je u odnosu na unutarnji je povezivanje sa sobom. Dakle, kad radimo sa prana, apana, vajom, onda se povezujemo sa sobom, a ne sa ničim izvan sebe, sa vanjskim. Zato se u praksi joge koristi propriocepcija. Dakle, ne koriste se ovih 5 vanjskih osjetila i tako dalje, nego i zbog toga se najviše joga prakticira zatvorenih očiju. Da bi bili svjesno prisutni u unutarnjem prostoru
i radili sa prana apana vajom, da uspostavimo ravnotežu. Na taj način mi direktno možemo utjecati na poboljšanje funkcije autonomnog živčanog sustava, nekih funkcija koje su pod tim. Dakle, to je taj pristup da ovladamo sa unutarnjim da bi poboljšali vanjsko. Jer, na primjer, ako netko želi postići bolje vanjske rezultate, to ovisi o tome u kakvom stanju je zdravlje naše. Što smo zdravi, što smo vitalni, što imamo bolje funkcije unutarnje, to ćemo moći postići veće rezultate u vanjskom polju života. Dakle, praksu joge zbog toga bi mogli podijeliti na dvije vrste prakse. Jer, kao što sam rekao, svi vitalni organi su u području torza. Dakle, u tom prostoru. Međutim, i tu je glavna praksa joge kako naučiti raditi u tom unutarnjem prostoru. Kako naučiti osvijestiti funkciju prana, apana, vajua i sa njima raditi da se otpuste napetosti u svim unutarnjim organima i mišićima unutarnjim koji reguliraju funkcije svih organa. Međutim, danas više manje joga je joga udova, jer se više pažnje polaže na vanjsku figuru. Dakle, asana je više poza nego položaj. Dakle, položaj znači jedno unutarnje stanje i to stira sukha, znači da je iznutra osjećamo naše tijelo, ugodu i stabilnost. To je psihofizičko stanje asana ili položaj. Ne samo neki vanjski položaj s obzirom na mogućnosti odnosa naših udova sa torzom, pa da radimo, ne znam, neke akrobatske položaje i tako dalje. To je više joga ovih udova i tu naravno postoji neki vanjski cilj. Tko će biti u stanju to bolje ispreplesti i stvoriti jedan zahtjevniji položaj. Nažalost, upravo takav pristup, ne samo koji se tendencija javlja i u Europi i u ovim kontinentima, na zapadu, nego i u Indiji, dakle gdje se jedna struja nastoji jogu prikazati kao sportsku disciplinu, asane. Dakle, ako se radi kao joga udova, onda se može. Dakle, ko će sad izvesti bolje, pa koreografija koje da se ocjenjuje. Ko ima ljepši triko, možda isto i tako dalje, više elemenata uzeti u obzir, pa evo pobjednika. Međutim, izvorno joga torza je joga koju vi možete vježbati cijeli život. Jogu udova ne možete cijeli život. A vidite i najveći ti predstavnici tih joga udova sa koji su izvodili svakakve položaje nemoguće i tako dalje, u kasnijoj dobi su invalidi. Jer su oštetili svoje tijelo, uništili. Previše su istegli ligamente, tetive. Kasnije u starijoj dobi snaga mišića pada. Postaju zglobovi labavi i onda skukovi pogotovo gdje femur udara u čašicu unutra i dođe do artritisa, upale, oštećenja pokosnice tkiva, artroze, propadanja tkiva, zglobova i raznih zdravstvenih tegoba. To je joga udova. Međutim, joga torza nije nikakvi zahtjevni položaj. To su jednostavni, klasični joga položaj koje svatko može izvoditi i koje može vježbati cijeli život i da radi upravo na zdravlju i pravilnoj funkciji svih unutarnjih organa. Onda s time vi možete sa 100 godina trčati na Sljeme i nazad. Dakle, jer ćete očuvati zdravlje i sposobnost tijela da vam služi. Klasično u jogi imamo dva aspekta prakse. Jedan je malo više dinamičan, to se zove vjajam. Vjajam znači kao Surya Namaskar ili pozdrav suncu. Ili vinyasa, što je ovako poznato na zapadu, power yoga, ova yoga, onako, gdje se radi više, ne zadržava se u položaju. Da bi nešto bilo asana, treba biti minimum 5 minuta zadržan u položaju. Minimum.
da ne kažemo 5, 10, 15 minuta ili duže. Dakle, asana znači nepomičan položaj koji se održava duže vremena i u tom stanju se radi unutarnji proces u tom položaju. Jedan. A ovako više vježbe koriste nam za jačanje mišića, za istezanje i tako. Ima svoje dobrobiti. Dakle, vjajam je jedan sustav vježbi joge, dinamičan sustav vježbi joge koji ima druge efekte i učinke i vježba se na drugačiji način nego što se to vježba asana. Asana ima sasvim drugu funkciju i drugi učinak na naš organizam. Treba vježbati jedno i drugo. Dakle, nema tu ovo je ispravno, ovo nije. Dakle, joga nema samo jedan pristup i kažemo sad samo ovo je joga. Nego joga uzima u obzir puno raznih pristupa i načina jer je život kompleksan. Pa zapravo trebamo sve segmente nekako dotaknuti. Ali glavna stvar je da ne oštetimo organizam. Da ne nanosimo sami sebi bol, ozljede u toku vježbanja i tako dalje. Znači, ahimsa. Taj princip mora biti prisutan u praksi joge. Evo ovdje ja sam jednu formulu složio iz fizike, znate, rad jednako sila puta put. Radna sposobnost naša, fizička, kakvu snagu imamo, je sila, to je sila samog mišića, koliko je snažan, i put je raspon tog mišića iz stanja kontrakcije u stanje opuštenosti. Koliko je njegova dužina? Koliko je mišić dugačak kada je opušten i kada je u stanju kontrakcije. Što je veći taj razmak, ta dužina, to je veća radna upotreba tog mišića. I to treba, a to je jedino moguće postići kada smo u stanju mišić dovesti u tonično stanje. Ako mišić je u stalno hipertoničnom stanju, on može biti jako nabildan, kao u teretanama. Ali on nema radnu sposobnost. Zato ljudi teretanama razvijaju tijelo, mišiće i sve skupa, ali je neupotrebljivo. Ne mogu iskopati ni gredicu na vrtu. Dakle, to je samo za gledanje izvana. Znači, ono što prvenstveno joga, da bi unaprijedila našu fizičku sposobnost ili sposobnost sportaši, vježbaju ne samo dinamično, nego asane, da otpuste napetosti i da vrate mišiće u tonično stanje. Jer kad su mišići u toničnom stanju, tijelo je u stanju zone. Tenisač, na primjer, kada on čeka, dakle, i svi mišići su u toničnom stanju i kada dođe loptica, on može munjevito reagirati jer je u neutralnom stanju. I dobiti puno više na brzini, na eksplozivnosti, na vanjskom, sve. Dakle, zato praksa asana zapravo za sportaše još važnije da nauče kako opustiti sve mišiće. Imati taj kontra, to je princip zapravo svih drevnih istočnih vještina i borilačke vještine, na primjer imate karate goju, goju ryu stil. Goju, tvrdo, mekano. Znači, mišić mora imati sposobnost da bude maksimalno u kontrakciji, sljedećeg trena totalno opušten. Kao mačka ili životinje kako imaju tu sposobnost. Dakle, tonično stanje mišića i ta edukacija kako raditi na tom unutarnjem prostoru i taj unutarnji pokret. Vi radite pokret izvana, vanjski, kada zauzimate položaj. Taj položaj ne mora biti idealan. Dovoljno je da vi istegnete određene grupe mišića gdje su napetosti, gdje je prisutna napetost. I vi istegnete to. Ali kako istežete? Istežete samo do točke maksimalne ugode. Ne istezanje, kretanje u asanu ne smije izazvati napetost, niti bol, niti nelagodu. Nego morate se istezati da dođete do točke maksimalne ugode i tu stanete. Kao životinje, pas, mačka, ako gledate kad isteže nogu, ruku, prednju nogu, zadnju, onda isteže
i točno promatrajte, vidjet ćete da će stati gdje najviše uživa. I onda se zadrži i uživa u otpuštanju napetosti. Zato se isteže. Zbog čega se istežemo? Da bi otpustili napetost. Znači, to mora biti točka maksimalne ugode, tu stati i onda obratiti pažnju na područje istezanja i pokret vezan za disanje, unutarnje širenje, skupljanje koje se tu događa. Širenje dodatno isteže, skupljanje opušta. I vi pulsiranje životne energije, vajua, prana, pana, vajua iz vašeg unutarnjeg prostora prenosite na taj mišić i on počinje pulsirati. I u tom procesu pulsiranja on otpušta svu napetost i vraća se u tonično stanje. Dakle, to je taj princip glavni, kako zapravo raditi. A to ste radili od rođenja. Uvijek ste se protezali. Nesvjesno. Kad god ste osjetili negdje napetost, dođe vam potreba da se protegnete. Upravo tada ste radili savršenu jogu. Kad su vas počeli učiti kako da se istežete, otišlo je sve u krivo. Jer je to nešto što je u nama već integrirano. Probajte se sjetiti kad se protežete, kako to radite. Do točke maksimalne ugode. I onda osjećate otpuštanje napetosti. Joga nije ništa drugo nego kretanje tijela na taj način. To je način ne kao gimnastika, ne kao forsiranje, ne vanjski položaj da je cilj, njegov oblik. Nego biti u procesu, osjećati taj svjesno, taj unutarnji proces. I samo tren da vidim. Dobro, još 2 minute. Malo je kratko vrijeme za prezentacije, ali nastojali smo što više to sudionika. Evo, tu ima nekih sportaša koji se bave jogom i koji imaju stvarno vrhunske rezultate u svojoj praksi, od tenisača, nogometaša, ragbi, plivača, Novak Đoković isto, i Pele. I svi su oni govorili zapravo o toj njihovom iskustvu stanja zone. To stanje zone je jedna vrsta samadija, ono što je profesor Ježić govorio, možemo reći sampražnjata samadi, vitarka. Vitarka, ta najgrublja razina sampražnjata samadija, gdje ste potpuno jedno, to je savršena koordinacija duha tijela, nema odvojenosti. I tijelo radi ono što duh želi. Maksimalna sposobnost djelovanja. To je yogasta kuru karmani. I to stanje, oni su neki put spontano u to ulazili, postizali stanje zone. I onda su opisali, a jogi može voljno kroz praksu joge doći u to stanje. Dakle, to je svrha praksa asane, da se to stanje doživi. Evo, princip joga terapije je, prvo moramo znati tko je osoba, zato je važna dijagnoza, i to dijagnoza tijela, dijagnoza duha i dijagnoza duše. Dijagnoza nije samo pipanje pulsa i vata pita kafu i tako dalje, nego pravi dijagnostičar radi 1,5 sata vremena dijagnozu sa osobom, Ayurveda. Biće 23. webinar, jedna Martina Ziska, ajurvedska liječnica, ona je sa Čoprom radila godinama i tako dalje, ona radi sukšma Ayurvedu, pa imate onu informaciju, pa ko želi se uključiti da sluša. Taj princip. Zatim, zašto joga, dakle, i na koji način, prakse. Iz svih područja života, tu se joga kombinira i sa Ayurvedom. Što se tiče rutine života, prehrane i nekih navika. Dakle, i na taj način pokazali smo neke studije da profesionalni sport kakav je danas izaziva dosta je stresan. Dosta stresa, ako vidite i ove mlade klizačice, takmičarke i tako dalje, kakav stres proživljavaju za vrijeme nastupa ili za vrijeme ako neuspjeh, ili to je ogromno opterećenje i tu praktički, ako se to ponavlja, dolazi do živčanog sloma, može doći i do raznih. Znači, to nije svrha sporta. Najzdraviji oblik sporta je rekreativni. Dakle, gdje vi radite u skladu sa vašim mogućnostima i za održanje vašeg fitnessa, vašeg dobrog stanja i tako dalje. Gledao sam jednu emisiju u Americi,
imaju jedna žena bila prikazana, imaju jednu olimpijadu rade, ali za osobe starije od 70 godina. Jedna je 95 godišnjakinja, bila jedna 85 godišnjakinja i ta je bila pobjednica i trči, skače u vis, skače u dalj, ali počela je sa 60 godina vježbati atletiku, ali u skladu sa svojom mogućnošću i lijepo je uživala i razbila svoje tijelo. Da može stvarno i bistrina duha je i onako je dobro se osjeća, puno energije za život. Sa 85 godina. A ako vi radite, ne znam, forsiranje neko i tako dalje, kao i u jogi, sa 60 godina već imate probleme sa zglobovima i nemogućnost kretanja. Pitamo se čemu joga? Zašto joga? Što nam služi? Joga ne služi ničem vanjskom. Joga je za vas. Nema nikakvog vanjskog cilja. Jedini cilj je podržati normalnu funkciju vaših vitalnih organa. Zašto vaši unutarnji vitalni organi, kakav oni imaju cilj? Da vas drže na životu. Jedina svrha joge je da osvijestimo svoj život, da ga učinimo uravnoteženim i da spoznamo sebe. Nikakvo vanjsko postignuće, bilo što u tom smislu. Evo, s tim bi zaključio prezentaciju. Ako imate možda jedno pitanje ili sve ok. Evo. Hvala. A sad će nam se na podiju pridružiti Mahamanda Lešar Swami Vivek Puri. U Zagrebu djeluje kao jedan od osnivača udruge Joga u svakodnevnom životu, a usto je predsjednik ogranka Međunarodnog sustava joge u svakodnevnom životu za Hrvatsku i vodi edukaciju budućih instruktora. Za svoj dugogodišnji rad na promicanju joge i indijske kulture 2013. godine iniciran je u Mahamandra Lešara Mahanirvani Akare. Radi se o jednoj od najvećih titula koju može dobiti jedan sanjasi. Poslušamo zajedno predavanje.